vidjeli ste, nebrojeno je bilo slučajeva kada su političke stranke upućivale zahtjev za ponovnim brojanjem. Definitivno ono što je bilo u glasačkim kutijama i ono što je na zapisnicima tamo gdje se uspjelo otvoriti kutija ne odgovara jedno drugom. Dakle, nama treba pošten birački proces, inače izbori nemaju nikakvog smisla.